Općina Medulin organizirala je jučer online javno izlaganje prijedloga urbanističkog plana uređenja Centinera Zapad 1 koji se odnosi na područje dijela naselja Banjole uz samu obalu. Izlaganje je održano u okviru javne rasprave koja je u tijeku, a koja je trebala biti održana proljetos, no iz poznatih razloga odgođena je do juče. Tu je onako i specifično područje gdje egzistiraju kampovi. I iz razloga što je unutar 100 metara od mora, gdje se ne mogu desiti čvrsti objekti. Mogu se desiti u smislu samo kao neki prateći sadržaj, u smislu ugostiteljska namjena, sport, rekreacija, neke uslužne djelatnosti i tako. Da, recimo u nekim većim kampovima danas se rade i apartmani. Tako je, ali ovdje ne može se to desiti. Znači vi uvijek možete po pravilniku imati još neke druge, ajmo reći, smještajne objekte, ali ne unutar 100 metara od mora. I zato je specifična ta lokacija gdje već znači pretežno imamo, pretežno jesu, egzistiraju postojeći kampovi koji imaju sve dozvole. Ali neki tereni, neka zemljišta nisu izgrađena i zato se radi taj urbanistički plan da bi se omogućila neki uvjeti gradnje i da se to područje razvije do kraja. Županijskim prostornim planom definirano je da se unutar građevinskog područja naselja ne mogu otvoriti kampovi u domaćinstvu ako to nije propisano prostornim planom. Tako da mi to nismo propisali sad u ovim izmjenama prostornog plana iz razloga što imamo jako puno ugostiteljsko-turističke namjene općenito na području Medulina. Znači sve ove roza, ajmo reći, fleke, to je sve ugostiteljsko-turistička namjena gdje se mogu desiti, ako je to urbanističkim planom definiramo i prostornom, kampovi. A oni kampovi koji već jesu i koji već egzistiraju godinama, oni će egzistirati i dan danas, tako da to niko njima ne osporava ako imaju sve propisane dozvole. Do sada su, dodaje naša sugovornica, donesena 3 plana ugostiteljsko-turističke namjene na području općine. Javna rasprava za urbanistički plan uređenja Centinera Zapad 1 traje do 15. prosinca. U tom roku ljudi mogu dati primjedbe putem obrasca koji je objavljen na našim stranicama. Znači na našim stranicama su objavljene i sve karte i tekstualni dio plana gdje ljudi mogu si pogledati na miru doma, a i mogu znači putem mailom mene kontaktirati. Sve su, kontakti su svi na internetu i mogu znači dogovoriti čak i sastanak, pošto mi ne primamo stranke više, ali možemo iznimno dogovoriti sastanak ukoliko žele doći vidjeti karte koje su tu kod nas u 3MC-u izložene. A svi oni koji su zainteresirani snimku javnog izlaganja do 15. prosinca mogu pogledati na internetskim stranicama općine Medulin.